najvažnija poruka današnjeg dana je ta da oporba može surađivati kad su nacionalni i državni pitanji problemi u prvom redu, neovisno o našim svjetonazorskim i programskim razlikama. Također je bitna poruka da neovisno o zaključku kojeg smo danas suglasno usvojili, na tome neće stati. Dogovorili smo se da ćemo i mimo HDZ-a u godinama koje su pred nama do kraja ovog mandata, kad god to bilo, raspravljati o tome kako ćemo državu institucionalno urediti i ojačati kako se više nikada ne bi dogodila pljačka poput ove u INA-i sada. Dakle, HDZ ne treba poraziti samo na izborima, HDZ treba poraziti tako da se promijeni država koju su oni skrojili po svojoj mjeri. Mislim da je danas prvi korak na tom putu i to je ono što svim našim građanima treba buditi nadu da će konačno dobiti pravednu državu svih građana. Hvala.